Drugi program Hrvatskog radija. 11 sati i 6 minuta, još jednom lijepi srdačan pozdrav na frekvencijama drugog programa Hrvatskog radija. Rekli smo danas ćemo u ovom terminu emisije Svakom momcu poklopac malo razgovarati o raznim opcijama nabavke namirnica u ovim vremenima i zapravo slučajno sam naletio na jedan projekt koji je još uvijek u nastajanju, ali u svakom slučaju vrijedi zapamtiti. O čemu se radi? Radi se o projektu koji se zove OPG to go i radi se zapravo o mreži OPG-ova, dakle obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava koje bi trebale uskoro ponuditi svoju uslugu, a to je dostave svojih proizvoda širom Hrvatske. Koliko znam iza ovog projekta stoji vjerojatno nekoliko ljudi, ali jedan od njih je u svakom slučaju mladi gospodin koji se zove Dejan Grepo. Dejane, dobar dan. Dobar dan. Evo prvo da se zahvalim na pozivu i to što ste prepoznali inicijativu koju smo pokrenuli, te pozdrav svim slušateljima Hrvatskog radija. Evo Dejane, i u njihovo ime ću ja vama uzvratiti pozdravom i odmah za početak, čija je ideja bila da se pokrene, mislim jasno nam je kako je došlo do ideje u stjecajem ovih okolnosti u kojima jesmo, ali čija je bila ideja i razrada da se pokrene jedna internetska stranica, jer o tome je riječ, i cijela ta mreža OPG-ova koji bi trebali pokriti više manje cijelu Hrvatsku. Pa evo, prvenstveno ideja je moja zbog situacije, normalno, koju ste već spomenuli. Zbog toga, razlog je najveći, što nije preporučeno kroničnim bolesnicima, starijima, puno izlaziti vanka u tržnice, samoposluge i tako dalje, što sam i sam, kronični bolesnik ima astmu, pa uz to mi je suprugu doma i malo dijete, tako da puno bi mi olakšalo, na primjer, nabavku namirnica nama da imamo takvu mogućnost za dostavu na adresu. Imate inače prijašnje iskustvo s OPG-ima ili imate prijašnje iskustvo s izradom internetskih stranica? Ili jedno i drugo? Imam prijašnje iskustvo više sa izradom stranica, općenito programiranjem i IT kompletni. Koja je to baza za sad OPG-ova, mislim koliko vam se javilo OPG-ova, jer još uvijek je stranica u fazi da zove obiteljska poljoprivredna gospodarstva da vam se jave, prijave i uključe u tu mrežu? Tako je. Stranica je trenutno još u fazi registriranja OPG-ova, to jest registrirati se može svako ko ima neki OPG djelatnost poput mesara, ribara i tako dalje. Registracija je potpuno besplatna i ne naplaćuje se nikakva provizija kasnije kad budu proizvodi za prodaju proizvoda. Razlika od drugih nekih oglašavača, što sad ih se izrodilo na stotine za OPG, što ovo nije obično oglašavanje OPG-ova, ovo je baš web shop gdje će proizvođači, OPG-ovci i tako dalje moći ponuditi svoj proizvod, njegovu cijenu, minimalnu narudžbu za dostavu i tako, gdje će kupac moći dodati namirnicu u košaricu, napraviti narudžbu i ta narudžba će stići proizvođaču za dostavu. Tko radi dostavu? Sami, kako je zamišljeno, sami proizvođači ili ne? Za dostavu je sad u dogovoru da sami proizvođači vrše dostavu. Dostava je dogovorena s njima, znači na njihovom području gdje oni rade, tu je dostava besplatna. Po potrebi neki proizvođači imaju mogućnost za dostavu proizvoda van svoga područja dostave, ali to će ići normalno uz naplatu poštarine. Da, naravno, pa ne može se očekivati sad 2 kila blitve iz Dalmacije u Slavoniju da stigne i to je još besplatno, ajde, to mislim da nije realno. Kada bi stranica mogla i trebala zaživjeti, dakle biti dostupna korisnicima, vama, meni, mom Bubanoviću? Pa evo, ja se nadam tamo sredinom sljedećeg tjedna, srijeda, četvrtak, ali najvjerojatnije u srijedu bi to već trebalo startati. Znači nakon Uskrsa. Tako je. Prikupljamo još OPG-ove i sljedeći tjedan, oko srijede, bi trebalo sve biti aktivno da kupac može doći na stranicu i naručiti svoj omiljeni proizvod. S tim da, da naglasim, kupac ima na stranici i više vrsta filtera, tako da će biti stvarno olakšano, on će moći odlučiti prvo koju namirnicu želi, županiju, grad, područje dostave
Također bit će i ocjenjivanje proizvođača i samog proizvoda, znači feedback će se moći. Moći će se feedback, znači ostaviti, dakle, zadovoljan sam, ili blitva je bila sparušena, ili nije bila lijepa, svježa, mlada. Dobro, super. Sljedeći tjedan smo rekli, još uvijek se mogu javljati OPG-ovi na koji način? I nakon toga, sljedeći tjedan, i kad se pokrene već prodaja, kad god će, bit će uvijek otvoren profil za registriranje proizvođača, tako da će se uvijek moći javiti. S tim da, evo da napomenem, registrirati se može svako, no prolazi provjeru da vidimo opet ko će sad biti oglašen, razumijete? Dobro, ako budete imali kakvu provjeru vina i vinara, evo ja se javljam dragovoljno kao provjerivač. Može, nema problema. Dobro. Sljedeći tjedan, dakle, u međuvremenu cijelo vrijeme, ako ste OPG-ovac, ako imate OPG, možete se javiti. Adresa je opg2go.com. Jel' tako? Tako je. Ili tako? Je. Dobro, evo ja se nadam da će sve to korisno prije svega za sve nas, i kako korisnike, a tako i vlasnike i male uzgajivače, da će zaživjeti i da će biti na korist i zadovoljstvo svih. Ova stranica vaša, ideja je odlična, evo, mi je pozdravljamo i podržavamo i nadam se da će to prepoznati i kupci jednako tako. Eto, nadam se ja da će iz ove kompletne situacije biti ovo jedna dobra ideja koja će se i u budućnosti koristiti. Eto. Tako je. Dejane, puno hvala, puno uspjeha. Puno hvala. Break both legs, što bi rekli u teatarskom žargonu, sa ovim projektom. I kao što rekao, ako bude interesa, volje i s jedne i s druge strane, i strane proizvođača i strane kupaca, vjerujem da bi uskoro mogla na ovaj način cijela Hrvatska biti pokrivena. Tako je. Dejan Grepo stoji za ovog projekta OPG to go. Zapamtite to ime, možda ne morate baš njegovo, ali možete u svakom slučaju ime projekta, mreže i stranice OPG to go. Mislim da će biti korisno. Dejana, puno hvala i do druge zgode. Lijep i srećan pozdrav. Hvala puno i pozdrav svim slušateljima. Pozdrav.